Λέπα να σαν το μοβίνο, ο Ιουνάτσκα ζεμιό μιλά. Da bi vas da sretna bila, mila ka nosi nam slavna, mila si nam ti jedina. Mila kuda si planina, deci savo dravo teci, niti duna silu gubi. Da svoj narod Hrvat ljubi, dok mu njive srce krije, dok mu hrašće bura vije. Dok mu živo srce pije. Krasna zemljo, Istro mila, dome roda Hrvatskog, suce ori, pjesam vila, sučke tja do mora tog. Glas se čuje oko Raše, čuje mina draga li, sve se diže što je naše, zar odgori srcem svim, glas se čuje oko Raše, čuje mirna draga li, sve se diže što je naše, zar odgori srcem svim. Slava tebi, Pazin grade, koji nam čuvaš rodni kraj. Divne liste u olivare, nek vas mine tuđi sjaj. Sva se Istra širom budi, pula buze loši cres su. Nauk žari, kao
kriješ. Krasna zemljo, Istro mila, do me roda Hrvatsko. Svud se ori, pjesam vila, sučke tja do mora to. Glas se čuje oko Raše, čuje mirna draga li. Sve se diže što je naše, zar od gori srcem svi. Glas se čuje oko Raše, čuje mirna draga li. Sve se diže što je naše, zar od gori srcem svim. Sve se diže što je naše, zar od gori srcem svim. Kad prideš va bilo ka grod, a va bilo ka grod se prideva joko kasno. Kad prideš joko kasno va bilo ka grod, ako taj grod forši bude Labin, kamo son i ja prišla i tornala se. Prići ćeš puten ken si mora prić, kega prvo tebe nanke ni bilo, nego se s tobom rodi. Da hodiš svojen puten i inkontroš seho neh keh si mora inkontrat, na pute ken moraš poć, ki su bili tvoje življenje i prvo nego si ih i vide, i zno da su tu i oni i grod vaka si priša. A drogo na nje, ca ste i vi prišli va naš grod, va naš Labin, na naš Don, i drago nam je što vas sve možemo pozdravit, naše prijatelje, poznanike, drage kolege, i što vam možemo od srca zaželjeti dobar dan. Drago nam je što vam možemo zaželjeti dobrodošlicu na svečanu sjednicu Gradskog vijeća grada Labina. Gospođo predsjednice Gradskog vijeća, gospođe i gospodo vijećnici, poštovani uzvanici i prijatelji, dragi gosti, koristim priliku da vas svih srdačno pozdravim i čestitam Dan grada Labina. S nama su danas i dragi prijatelji, te od srca pozdravljam uvaženog zamjenika župana Istarske županije, gospodina Tulija Demetliku. Cijenjene istarske saborske zastupnike, gospodina Emila Dausa. Gospođu Katarinu Nemet. Gospodina Marina Lerotića. Gospodina Antona Klimana te gospodina Silvana Hrelju. Predstavnici istarskih gradova također su s nama danas ovdje, pa s osobitim poštovanjem pozdravljam istarske gradonačelnike, gospodina Fabricija Vižintina, gradonačelnika grada Buje. Gospodina Anteo Milosa, gradonačelnika grada Novigrada. I gospodina Lorisa Peršurića, gradonačelnika grada Poreča. Uz isprike što nam se nisu mogli pridružiti na današnjoj svečanosti, a zaželjeli su sve ono najbolje povodom proslave Dana grada Labina, pozdravljamo i želimo dobrodošlicu i zamjenicima gradonačelnika gradova našeg istarskog poluotoka, gospodinu Bruni Černjulu, zamjeniku gradonačelnika grada Pule. Gospodinu Davidu Modrušanu, zamjeniku rovinjskog gradonačelnika. Te gospodinu Mauru Jurmanu, zamjeniku gradonačelnika grada Umaga. Bez vjernih prijatelja načelnika susjednih nam općina današnja proslava ne bi bila potpuna, pa koristim priliku da pozdravim i načelnicu općine Raša, gospođu Gloriju Paliska, načelnicu općine Sveta Nedelja, gospođu Irene Franković,
gospodina Romana Carića, načelnika općine Kršan, gospodina Dejana Močinića, načelnika općine Pićan, te gospodina Dalibora Pausa, načelnika općine Barban. Dobrodošlicu na današnju svečanost želimo i direktorici i direktorima gradskih tvrtki, te ravnateljicama i ravnateljima gradskih ustanova, kao i pročelnicama i pročelnicima grada Labina, našem župniku, imamu, predstavnicima naših mnogobrojnih udruženja, saveza boraca i dragovoljaca, civilnih službi, predstavnicima medija. Dragi prijatelji, poštovani uzvanici, dobro nam došli. Prilika je ovo da zahvalimo i na prigodnom glazbenom uvodu, pomalo u drugčijem stilu. Tena Bevčar i Nino Atanasković bivši su učenici Labinske umjetničke škole, danas polaznici uvaženih glazbenih akademija. Tena i Nino, hvala vam na današnjem doprinosu. Kao i uvijek, današnju će svečanost otvoriti predsjednica gradskog vijeća grada Labina, gospođa Eni Modrušan, pa ju pozivam da nam se obrati s par prigodnih riječi. Poštovane dame i gospodo, cijenjene vijećnice i vijećnici, osobita mi je čast i zadovoljstvo uputiti vam svima vama jednu srdačnu i toplu dobrodošlicu na ovu našu i u ovoj godini u posebnim uvjetima organiziranu svečanu sjednicu povodom dana našega grada. Svima vama zahvaljujem na dolasku i prisustvovanju. Hvala i onima koji danas nisu mogli biti sa nama, ali su poslali svoje čestitke i lijepe želje za napredak i prosperitet našega grada. Cijenjene dame i gospodo, pozivam vas sada da u mislima na one koji više nisu sa nama, minutom šutnje odamo počast svima koji su položili svoje živote i svoju budućnost u narodno-oslobodilačkoj borbi i Domovinskom ratu, kao i svim preminulim građanima, prijateljima i suradnicima grada Labina. Neka im je vječna slava i hvala. Dragi uzvanici, Dan grada obilježavamo već tradicionalno u spomen na 17. kolovoza daleke 1341. godine. U bogatoj i dinamičnoj labinskoj povijesti to je datum kada je Akvilejski patrijarh potvrdio gradu njegov prvi statut, najznačajniji akt kojim su uređeni i propisani odnosi i načini života građana i koji je našem Labinu već onda omogućio autonomni razvoj i visoki stupanj samostalnosti i bio na snazi dugih 500 godina. Od onda pa do današnjeg dana našim gradom se upravljalo, donosile su se odluke važne za njegovo funkcioniranje, akti koji su Labinjanima regulirali svakodnevni život, ali i na dulje vremensko razdoblje odrađivali smjer i način razvoja grada. I zato danas, kad slavimo Dan grada, slavimo ga s ponosom i zahvalnošću prema generacijama naših sugrađana koji su kroz stoljeća gradili, oblikovali i razvijali ovaj grad, grad ljepote, grad kulture, grad tolerancije, grad suživota i tako do danas. A danas se već više od godine i pol nalazimo u posebno izazovnim vremenima. Globalna zdravstvena i gospodarska kriza uzrokovana pandemijom koronavirusom ne posustaje.
Složeni uvjeti u kojima se nalazimo u značajnoj su mjeri mijenjali i otežavali naša postupanja, naše navike, ali i poslovanje. No, nama u Labinu pandemija nije bila izgovor. Nama je kriza bila i je izazov. Jer u Labinu se, unatoč kriznim vremenima, radilo i gradilo. Grad Labin stao je u svoje poduzetnike i obrtnike. Doneseno je niz konkretnih i promptnih odluka gradskog vijeća i gradonačelnika kako bi se onima čije poslovanje ugrožavala situacija sa pandemijom COVID-19 pomoglo u prevladavanju teškoća. Ali u isto vrijeme otvorena su nova gradilišta, izvedeni infrastrukturni projekti koji su dodatno podignuli komunalni standard naših građana. Spomenut ću ovdje samo jedan. U toku je realizacija dugo očekivanog projekta ogromne važnosti za naše sugrađane treće životne dobi. Započela je izgradnja doma za starije osobe. Gradsko vijeće u prošlom sazivu donijelo je niz odluka i nekoliko strateških dokumenata koji stvaraju okvir i uvjete za daljnji rast standarda i napredak našega grada. U prošloj godini navest ću samo neke. Strategija upravljanja i raspolaganja imovinom grada Labina, strategija kreativnog i kulturnog razvitka grada Labina, kao i dugo pripremana i očekivana odluka o donošenju urbanističkog plana uređenja naselja Rabac. Dame i gospodo, dostojno i dostojanstveno u ožujku svečanom sjednicom gradskog vijeća obilježili smo veliki jubilej. Povijesna događanja iz daleke 1921. godine, 100. obljetnicu Labinske republike. Iskaz je to našeg poštivanja vlastitog identiteta te očuvanja rudarskog nasljeđa koje je značajno obilježilo 20. stoljeće na Labinštini. Labinska republika bila je i ostala simbol otpora fašizmu i prvi antifašistički otpor u Europi. Poštovani, na početku smo 8. saziva Gradskog vijeća grada Labina. Nadam se da će ovaj lokalni parlament nastaviti dobru praksu prethodnog, koji je kulturu političke komunikacije i demokratske zrelosti podigao na razinu koja može biti primjer mnogim drugim lokalnim sredinama, a i šire. Uvjerena sam da ćemo i u ovom mandatu, u još uvijek neizvjesnim vremenima koja su pred nama, nastaviti raditi jednako motivirano i predano i da ćemo, bez obzira kojim političkim ili svjetonazorima ili opcijama pripadamo, svi uložiti svoje znanje, sposobnosti, vještine i u dobroj suradnji sa gradonačelnikom i dalje nastaviti graditi i razvijati naš Labin onako kakog svi želimo. Grad visoke kvalitete života, grad svijetu otvorenog i sa svijetom povezanog, u kojem naši sugrađani uspješno zadovoljavaju sve svoje potrebe. Drage Labinjanke i Labinjani, dragi uzvanici, dragi svi vi koji nosite Labin u srcu, čestitam Dan grada Labina. Sretan ti praznik, ponosni grade. Hvala na pažnji. Zahvaljujemo gospođi Jeni Modrušan na uvodnom obraćanju, a sada vas pozivamo da se svi zajedno prisjetimo kako je izgledao početak godine, kako smo obilježili 100. obljetnicu Labinske republike koja je svima nama uzdrmala dušu. Dame i gospodo, ono što vam želimo jeste 100 puta sretno. Drugog ožujka 1921. godine labinski su rudari ustali protiv talijanske uprave. Kroz povijest
priroda njihovog bunta zaiskrila je kao prvi antifašistički pokret na svijetu. U modernoj hrvatskoj povijesti štrajk rudara postao je poznati pod nazivom Labinska republika. Danas, 100 godina kasnije, građani Labina pozivaju vas na proslavu povijesnog događaja koji je anticipirao antifašizam. Pozivaju vas da njegujete ideale koji su se zalagali za pravdu i socijalnu jednakost. U čast nasljeđa Labinske republike, grad Labin vam želi rudarski sretno. Od vas bila je ovdje 2. ožujka ove godine, znate koliko nam je srce puno. Za sve one koji su se borili, oni koji su radili, koji su pokušavali učiniti taj mali pomak u svijesti, u sustavu, našim precima hvala. A vas molim još jednom pljesak svima njima. Evo, nabrojali smo sve prijatelje, poštovane uzvanike koji su danas s nama. Drago nam je što se današnjoj svečanosti odazvao i zamjenik župana Istarske županije, pa pozivam gospodina Tulija Demetliku da nam se obrati. Hvala lijepa. Sigurno u svom gradu je nekako najugodnije, ali i najteže govoriti. Ali no, na samom početku, poštovana predsjednice Gradskog vijeća Enimo Dušan, uvažene vijećnice i vijećnici Gradskog vijeća grada Labina, poštovani gradonačelniče sa zamjenicom, poštovani dragi kolege saborski zastupnici, kao i svi ovdje prisutni, dame i gospode, drage Labinjanke, Labinjani, prije svega želim vas pozdraviti u ime Istarske županije i uputiti pozdrave našeg župana Borisa Miletića kao i svoje osobno ime. Ujedno želim i čestitati Dan grada, budući da se ova sjednica, svečana sjednica Gradskog vijeća prenosi u živu, pozdravljam i sve slušatelje Radio Labina i ujedno čestitam i njima Dan grada Labina. Meni osobno je veliko zadovoljstvo i veseli me što vas mogu pozdraviti u svom gradu kao u novoj funkciji, kao zamjenik župana Istarske županije, i veseli me što ćemo naredne 4 godine dobro surađivati sa starim novim gradonačelnikom, sa novim gradskim vijećnicima, jer mandat koji je pred nama, 21. 25. sigurno, kao što je rekla i predsjednica vijeća, je izazovan.
Ove godine Labin je nekako obilježila brojka 100. Vidjeli smo 100 godina Labinske republike, ali programom koji je gradonačelnik izašao van 100% za Labin obvezuje nas da ono što smo predstavili kao bazu za siguran i prosperitetan Labin po mjeri svakog žitelja, to nas obvezuje na čvrst i mukotrpan rad. Labin je po mnogo čemu prepoznatljiv, a ono što smo mi u županiji osjetili upravo kroz taj program 100% za Labin je razvoj kreativnih industrija, snažnije povezivanje sa gospodarskim subjektima, kao i najavljeno uvođenje novog jedinstvenog sustava stipendiranja za učenike i studente u strukama koje su upravo potrebne našem gospodarstvu kako bi to gospodarstvo bilo konkurentno. I zato čestitke gradonačelniku na tim novim idejama. Čuli smo da je gospodarstvo Labina u proteklih 2 godine, dok traje pandemija, pokazalo svoju snagu, da je nastavljeno rasti, da su rezultati u gospodarstvu pozitivni, da upravo kreiranje tih novih partnerskih odnosa sa obrtnicima, poduzetnicima, kao i brojni infrastrukturni projekti je logičan slijed razvoja grada Labina. Ja bih želio istaknuti kao zamjenik župana neke projekte koji su zajednički, koji su bitni za grad Labin, koji su započeti, koji se nastavljaju, a to je sigurno prije svega projekt aglomeracije Labin-Raša-Rabac, projekt ne samo grada Labina, nego cijele Labinštine, jedan od najtežih i financijskih, ali sigurno jedni od najzahtjevnijih. Najava izgradnje novog dječjeg vrtića, obnova pučkog učilišta sa glazbenom našom školom, kao i sigurno jedan od najznačajnijih i toliko očekivanih projekata, dom za starije osobe, gdje moramo reći da Istarska županija zajedno sa gradom Labinom financira u iznosu od 50%. Znači, to su sve hvale vrijedni segmenti koji doprinose razvoju i boljitku zajednice, te upravo zato svi zajedno trebamo biti maksimalno posvećeni njihovoj realizaciji. Kvalitetni projekti, politike i programi, ali jedinstvo i sinergija ključni su za ravnomjerni razvoj i napredak naše Istre. Nama je namjera fokusirati se na inovativna i održiva rješenja, jačanje infrastrukture, da li komunalne, prometne, u kompletu infrastrukture, kao i projekte energetske učinkovitosti i zaštitu okoliša. Krenut ćemo u nove, ali i nastaviti sa svim započetim projektima kojima je za cilj ne samo podizanje standarda života u Istri, već i jačanje našeg istarskog identiteta i naših vrijednosti. Grad Labin je neki dan isto obilježio dan mladih. Mladi i obrazovanje uvijek su nam bili prioritet, kao u gradu, ali isto tako i u županiji. I bilo da govorimo o ulaganjima u obrazovnu infrastrukturu, uvođenju jednosmjenske nastave, jačanju istarskog sveučilišta ili osnivanju fonda za stipendiranje nadarenih učenika i studenata, to su naši zajednički ciljevi. I zato očekujemo i vašu potporu u realizaciju tih ciljeva. Moram spomenuti danas ovdje da posljednje 2 godine obilježila je pandemija koja nažalost još uvijek traje i zato je posebno važno da svi nastavimo predano raditi i razvijati se, jer vjerujem kako zajedničkim snagama možemo samo biti još jači i uspješniji. I tu želim zahvaliti i čestitati svima koji su preko stožera, gradonačelnicima koji su ovdje prisutni zajedno sa koordinacijom naših župana odradili sigurno jedan veliki dio posla i naša županija je donedavno bila jedina zelena točka u Europi, a možda i šire. Na samom kraju želim uputiti vam još jedanput čestitke povodom Dana grada i iskrene želje za produktivnim i kvalitetnim mandatom te mnogo uspjeha u nadolazećem razdoblju. Hvala, grazie.
Zahvaljujemo gospodinu Demetliki na ovim prigodnim riječima, te ljubazno molim zastupnika Hrvatskog sabora, gospodina Emila Dausa, da nam se obrati u ime svih istarskih saborskih zastupnika. Hvala lijepa. Uvažene vijećnice i vijećnici Gradskog vijeća grada Labina na čelu s predsjednicom, uvaženi gradonačelniče, zamjenice, djelatnice, djelatnici gradske uprave, svi dragi gosti, uzvanici, ako mogu uzeti malo slobode po ime svih saborskih zastupnica i zastupnika danas prisutnih, želim vam čestitati Dan grada Labina. Da, Labin je grad, ili kako je moderatorica rekla, grod. I to je što od one antičke Albone, pa srednjovjekovnih turbulentnih vremena, akvilejskih patrijarha, kad se ispominje prvi put ime grada, i svega onog turbulentnog što je slijedio u doba Mletačke republike, Austrijske i Austro-Ugarske uprave i onog posebnog prošlog stoljeća. Jer grad od ovih 128, čini mi se, gradova u Republici Hrvatskoj ne čini samo statut ili nekovo njegovo forma, administrativno pravo na naziv grada. Čini ga mnogo toga i zato je Labin grad. Grad, pa jednim dijelom zahvaljujući mentalitetu Labinjanki i Labinjana, onom pozitivnom prkosu, onom pozitivnom ponosu na taj svoj grad. Ono što se u marču mjesecu tega leta doživjelo, kad se vidjelo jedno dostojanstvo i ponos na vašu kovarsku tradiciju. Pa i mi drugi Čigovin oneti su bili kovari, ne moremo čutiti kao Labinjanke, Labinjani, ča je to. Vama ipak kova u utrobi vašega grada. Možda i taj mentalitet je zapravo najbolji razlog zašto i čuvate svoj identitet. Ja sam fasciniran, obožavam ove dijalekte po Istri, ali kako vi svoju domaću besedu čuvate, to je fantazija. Jer i ona dica miđa, poli vas, već gonaju po vaše. I to, za razliku možda od nekih drugih sredina gdje se malo srame, vi to činite baš s ponosom, s dostojanstvom. I to je lipo. To je zalog za budućnost, to je zalog da se ne zatare. Taj identitet kovarski, taj identitet domaće besede i puno stvari će Labin čini specifičnim. Ono što je meni također fascinantno je anegdota z mojeg tinejdžerskog razdoblja kad sam bio srednjoškolac, jer je Pazinska srednja škola s Labinskom imala ugovor o praksi. To je bila negdje 91. ta manje rad počeo, prva, druga. I dolazili smo tu s busom na tu praksu, čini mi se utorkom ujutro, i taj Labin je tad bio već onako malo, kako bi se izrazio, ipak smo na svečanoj sjednici, da ne ufendim, ali malo nekako devastiran, industrija bila propadala, bilo je jedno onako sivilo fasada tada, ne. U Rabat smo stopirali ili s busom šli na more, kroz neke grme smo izlazili na neke stijene. I onda sad s tih 30 godina razmaka, pogledano što se Labin i Labinština pretvorila. Od katuri za onim fasadama, od gradske ljepote, od Rapca koji se pretvorio u nešto fantastično, Labin je puno šta napred. Naravno, prvenstveno Labinjankama i Labinjanima, ali sigurno su tu dijelom zaslužni oni koji su vodili Labin kroz ta desetljeća svojim strategijama, promišljanjima, od pokojnog Marina, od prisutnog Tulija, danas Valtera, sa timom svojih ljudi, jer to jedan čovjek sam ne može učiniti. I ono što me posebno fascinira, uspjeli ste napraviti jedan balans i turizma, i društvenih aktivnosti, i gospodarstva. Jer ja dolazim iz Pazina koji isto ima industriju, a Labin ima možda još veću tada, ne samo kovarsku, nego sve one velike firme koje ste imali. I trebalo je opet pokrenuti proces malog privrede, obrtništva, poduzetništva, i ovo je fantastično. Zapravo, Labin je grod primjer, i zato još jedan put od srca čestitam vam da grada, budite takovi. Još sam jednu, ima možda sitnicu reći, Valtera, vašega podeštata Šindaka, upoznao sam pred, ne znam, već dosta godina, dok je bio direktor ovdje u HEP-u, i brzo smo se razumili, jer tehničke struke ne puno okolišu, jer bi nas mogla struja stres, ne? Ali ono što me kod njega uvijek fasciniralo je korektnost i konkretnost. I zbog toga sam siguran da je Labin u sigurnim rukama i da ćete svi vi zajedno i kroz ovu krizu, jer
U Istri je svako toliko bila neka kriza, ali samo nas je jačala. Da ćete kroz ovu krizu biti jači i da ćete i dalje ostati grod. Iskrene čestitke za Dan grada Labina. Hvala. Hvala vam, gospodine zastupniče. A da su mladost i nadarenost bogatstvo koje Labin ima, vidjet ćemo u sljedećim minutama. Na pozornici će nam se pridružiti učenik 4. razreda umjetničke škole Matka Brajša Rašana, nagrađivani mladi virtuoz na violini, koji je svoje znanje klesao u klasi profesora Damira Dekanića. Dame i gospodo, Teo Buždon uz klavirsku pratnju Jadranke Celić-Bernaz izvodi Montijev Čardaš. Thank you.
Hvala Teo, hvala Jadranka, bilo je zbilja divno uživati u vašoj izvedbi. A što smo učinili u proteklih godinu dana? Što smo sanjali i kuda su nas ti snovi doveli? Pogledat ćemo u filmu u nastavku, koji nam sažeto donosi presjek onih najbitnijih projekata. Najsretniji smo doma. 7. svibnja 2021. godine naše su aktivnosti, rad, ogroman trud i napor oko početka najvećeg i najiščekivanijeg projekta urodile plodom. Započela je izgradnja doma za starije osobe vrijednog 36 milijuna kuna. Najveća investicija grada Labina ikada usmjerena je upravo na generacije koje su gradile i učinile Labin baš ovakvim posebnim mjestom za život. Već do kraja ove godine planira se zgotoviti građevinske radove te će dom biti podignut, žargonski rečeno, pod krov. Objekt će tako u svega 7 mjeseci od početka izgradnje biti u svojim punim gabaritima. Upravo kroz brigu o našim najstarijima svi zajedno pokazujemo koliko nam je stalo do naših roditelja, koliko smo im zahvalni za sve ono što su nam pružili, a to smo pokazali i početkom godine u sklopu proslave 100. obljetnice Labinske republike kada je Krvova placa na Vinežu dobila novo ruho, a sa svojim postamentom da se svoj ni ne zobi ostaje kao trajni fizički podsjetnik na veliku povijest našega kraja. Obimni investicijski zamah dotaknuo se i labinskih prometnica. Radovi na sanaciji cjelokupnog kolnika i pločnika kroz naselje Kapelicu započeli su krajem prošle godine, vrijednosti veće od 5 milijuna kuna, a u čijem sufinanciranju sudjeluje i grad Labin. U sklopu programa redovnog održavanja sanirana je Istarska ulica u centru grada, a uspostavljanje asfalta na ulaznom dijelu rudarskog kompleksa Pijacal i usporivača prometa u ulici Zelenice, žila kucavica našeg grada osigurala je veću razinu sigurnosti svih sudionika u prometu. Ove se godine isplatila i upornost i dosljednost za takozvanu visoku zonu grada Labina. Nakon 3 godine, 11 se naselje uključilo u vodoopskrbni sustav vodovoda Labin, odnosno Labinštine. Investicija vrijedna 10 milijuna kuna nazvana je projektom budućnosti, jer je upravo voda pretpostavka života koje će u ove krajeve donijeti neki novi život. A učinjen je i korak od 100 milja. Izdana je građevinska dozvola za lukobran, koji će bitno utjecati na oblikovanje i uređenje prostora rive i omogućiti da naselje Rabac u dogledno vrijeme dobije centar kakav zaslužuje, pa svi koraci vode ka prijavi projekta za sufinanciranje u novoj proračunskoj omotnici Europske unije. A upravo se bespovratnim europskim sredstvima konstantno ulagalo u kulturnu baštinu našega grada. Neposredno uz najvidljiviji simbol industrijske baštine Labina, nedavno obnovljeni šoht, prostoru tople veze koja je integralni dio rudarskog tornja, saniran je krov i uređena unutrašnjost, a prostor ispred gradske knjižnice pretvoren je u pješačku zonu i izložbom na otvorenom postao trajna posveta rudarstvu. Bogato umjetničko nasljeđe koje već više od 4 desetljeća stanuje u Parku skulptura Dubrova dodatno se oživjelo i unaprijedilo kroz njegovanje veze umjetnosti i prirodnih ljepota parka, koji je nepresušna inspiracija mnogim umjetnicima Mediteranskog kiparskog simpozija. Unatoč krizi i dalje ulažemo u gospodarstvo. Poduzetnička zona Vinež opravdala je status najboljih. Konstantnim ulaganjem u prometnice zone i pripadajuću infrastrukturu stvaraju se uvjeti za izgradnju novih proizvodnih hala, a samim time je za otvaranje novih radnih mjesta. I u ovoj godini punoj izazova, Labin je prepoznat kao jedan od kotačića koji pridonosi napretku i osuvremenjivanju domaćeg gospodarstva. S više od 10 različitih mjera pomoći gospodarstvu, slovi za jedan od rijetkih gradova u Hrvatskoj koji je najviše učinio po pitanju pomoći u epidemijsko vrijeme. Danas je naš grad veliko gradilište. Ovo je nastavak, ali i potvrda snažnog gospodarskog uzleta na području grada Labina. Biti u top 3 grada u Hrvatskoj po izdvajanjima za sport potvrđuje da Labin uistinu živi i njeguje sport. Osim rekonstrukcije i izgradnje nove sportske dvorane, Labin je dobio i građevinsku dozvolu za rekonstrukciju gradskog stadiona, čime će se u budućnosti osigurati kvalitetni uvjeti za rad cjelokupne sportske zajednice.
No, ne zaboravimo i one takozvane male projekte. Grad Labin neprestano ulaže u djecu, mlade, sport, rekreaciju. Najnoviji primjer dolazi iz Rapca. Tamošnja Jadranska ulica dobila je predivno i moderno sportsko igralište. Gotovi su radovi na potpunoj rekonstrukciji navedenog igrališta, koje je sada svojom veličinom u standardnim dimenzijama košarkaškog igrališta, čime zasigurno mijenja vizuru našeg kvarnerskog bisera. Labin je nastavio i kroz tekuću godinu s čitavim nizom mjera i projekata kako bi poboljšao život i standard mlađih dobnih skupina sugrađana unatoč svim otežavajućim okolnostima. Drugi smo put zaredom proglašeni najboljim srednjim gradom u Republici Hrvatskoj za obrazovanje i demografiju. Ishođena je građevinska dozvola za rekonstrukciju zgrade umjetničke škole i gradskog kina. Projekt je to koji osim velikog doprinosa stvaranju kvalitetnih uvjeta rada za umjetničku školu, koja svojim rezultatima kontinuirano potvrđuje kvalitetu rada s našom nadarenom djecom, dodatno diže kvalitetu oblikovanja prostora koji predstavlja ulazna vrata u starogradsku jezgru. A mladi? Mladi su nam itekako važni, što je potvrđeno dobivanjem prestižnog certifikata Grad za mlade, te je jedini istarski grad s ovom titulom. Kontinuirano se ulaže u generacije koje dolaze. Mali Vinežani dobili su novo uređeno igralište, a kreativnost i stavovi tih naših mladih Labinjana stalno nas pozitivno iznenađuju i upravo njihova energija postaje pokretač pozitivnih promjena, koji u budućnosti vode i ka novom dječjem vrtiću na Vinežu. Bogatstvo koje grad Labin ima kroz ljude, ljude koji se nesebično daju za svoju zajednicu, jest zaista nemjerljivo. Kvalitetnim upravljanjem i svakodnevnim poboljšanjima uvjeta života, osluškujući naše sugrađane, nastavljamo ulagati u naš grad, jer Labin je smjer kojim odlučujemo koračati, mi i naši deca. Naravno, mnogo je onih malih stvari koje ostanu neizrečene, onih stvari koje se podrazumijevaju, a ne mogu se prikazati filmom. Labin je naš put, naš zidić, naša kućica. Labin je i odabir i ljubav našega podeštota. Gradonačelnik grada Labina, gospodin Valter Glavičić. Poštovane vijećnice i vijećnici, uvaženi zamjeniče župana, uvaženi saborski zastupnici, gradonačelnici, načelnice i načelnici, dragi suradnici, prijatelji, Labinjanke i Labinjani. Steći povjerenje je teško, a zadržati ga još je teže. Zato na početku svoga drugoga mandata ovdje pred vama, svojim susjedima, prijateljima, izabranim vijećnicama i vijećnicima, zamjenikom župana, kolegama, kažem sljedeće. Labin je smjer koji sam odabrao i to je jedini put po kojem sam odlučan koračati dalje. Jer samo takav put vodi do boljih, uspješnijih i bogatijih Labina. Dan grada i ova svečana sjednica, vrijeme je kada evaluiramo učinjeno, analiziramo postignuto, ocjenjujemo rad gradske uprave, propitujemo u kojoj smo se mjeri približili postavljenim ciljevima. Koliko smo uspjeli u onome što smo se našim građanima obvezali napraviti. Prilika je to da sukladno tradiciji gradonačelnik podnosi izvješće o tome što je radio u proteklom razdoblju, a najvažnije smo netom vidjeli u ogledanim filmovima. Kako i zašto je bilo do sada? Ocjenjivali su naši sugrađani prije par mjeseci. Zahvaljujem im od srca na dobivenoj ocjeni. A što će biti dalje, tek će uslijediti provjera. Ozbiljno shvaćam da je sljedeće ispred pred svojim građanima. Reći da želimo grad zadovoljnih građana zvuči izvrsno. No, pokazati djelima zadatak je svakog od nas kojega su građani tom svrhom izabrali. Što znači kada u gradu žive zadovoljni građani? To za grad znači napredak. Zadovoljni građani stvaraju budućnost. Zadovoljni građani aktivno sudjeluju u razvoju grada. Zadovoljni građani ne odlaze iz Labina, nego ovdje podižu svoju djecu. Želim zadovoljne građane. Građane koji svjedoče da komunalni red vrijedi za svakoga jednoga.
koji su uvjereni da se na raspisani natječaj mogu ravnopravno javiti. Građane koji vide da njihovo upozorenje na rupu na cesti ima tko čuti i na to reagirati. Samo zajedno sa građanima, kroz suradnju gradonačelnika i gradskog vijeća, samo u zajedništvu Labina sa ostalim općinama Labinštine, a i sa gradovima i općinama Krasne nam Istre, zajedno u sinergiji grada, županije, države, možemo ostvariti zacrtane ciljeve. Poštovani vijećnice i vijećnici, dragi prijatelji i uzvanici, trenutak je za povezivanje, za slogu, staloženost i razbor. Prošla su vremena stvaranja ličnosti, osobnog brenda i trčanja za imidžom. Mi, koji smo na sebe preuzeli obavezu povjerenja građana, ne shvaćamo je olako. Nismo to povjerenje osvojili. Nismo se borili. Nismo mi ratnici. Mi smo povjerenje posudili od naših građana na određeni rok kao kredit, kao neku vrstu zajma. Na rok od 4 godine kako bi mogli časno služiti i dužni smo ga svojim radom vratiti upravo građanima. Dugo je to razdoblje. Treba prionuti poslu i biti razborit. Gledati ovdje, a vidjeti puno, puno dalje. Naravno i dalje od jednog 4-godišnjeg mandata. Dragi uzvanici, pozivam da naš prelijepi i ponositi grad, grad bogate prošlosti i slavnih ličnosti, gledamo kao kuću. Vidim Labin kao jednu kuću, obiteljsku kuću koja ima izgled grada. Kuću za sve naše građane, jer svi živimo zajedno ovdje u Labinu. Jedino tako značemo da smo dali najbolje od sebe kako bi ovaj grad ostao dom za sve koji će ga tako zvati, za našu djecu i djecu njihove djece. Siguran sam, ako odlučimo razmišljati na takav način, naša će kuća biti vrijedna divljenja. Stasao je novi naraštaj političara. Političara koji ne govore o povijesti, iako ćemo je poštivati i iz nje preuzeti sve što je dobro i vrijedno. Prihvatimo izravno i otvoreno govoriti o onome što nam treba i budimo spremni aktivirati baš sve resurse kako bismo ispunili obaveze prema građanima. Bez fige u džepu. Gledam Labin koji ima novu, jasnu paradigmu upravljanja temeljeno upravo na zajedničkim vrijednostima. I od toga neću odustati. Svjestan sam da samo zajedno gradska uprava, gradska poduzeća i ustanove, građani, zajedno, a ne razjedinjeni, imamo snagu i moć napraviti velike stvari. Prvi odlučan korak na početku ovoga mandata bio je da građani dobiju uvid u sve isplate iz gradskog proračuna, svaki račun, svaki trošak, svaku utrošenu kunu. Građani naprosto imaju pravo znati na što se troši njihov novac. Temeljna boljka Hrvatske države je gubitak povjerenja građana. Građana u političare, a potpuna transparentnost je jedini način da se izgubljeno povjerenje vrati. Otvorenost i transparentnost u vrlo kratkom roku biti će neizostavno za sve naše tvrtke i ustanove. Poručujem da u Labinu kuna vrijedi više nego u nekom drugom gradu Hrvatske. Ne možemo zauvijek raditi jednako i ne mogu svi raditi jednako. Stare standarde ostavimo prošlom stoljeću. Umijeće je brzo se prilagoditi, a još brže reagirati. Vrijeme osrednjosti i komfora je iza nas. Stigao je trenutak da budemo zajedno u novim izazovima i poduhvatima, kao što je gradnja i obnavljanje naših prometnica, kojima ćemo moći normalno i sigurno prometovati. Gradnje novoga vrtića, novih kilometara vodovoda i odvodnje. Budimo zajedno u predeljenju za čisti zrak i vodu, za zeleni očuvani Labin, za svako novo radno mjesto, za svaku labinsku obitelj i za svakog malog Labinjana. Poštovani, sad je pravo vrijeme. U tom htjenju nitko nam ne stoji na putu. Nismo u sukobu sa onima koji nas drugačije vide, nego smo nerijetko u prijeporu sa nama samima i strahom od promjena. Da budem potpuno jasan, promjena uvijek izaziva otpor. I zato će okupljati one koji znaju, žele i mogu. Ljude koji će za boljitak Labina nesebično dati sebe i svoje vrijeme. Ljude kojima je Labin ishodište, perspektiva i dom. Nije fokus što će se raditi, gdje će se ulagati, nego za koga će se raditi, a i u koga će se ulagati. Radimo za sve građane Labina, za sve generacije, od onih najstarijih do onih tek rođenih. Privilegirani da živimo na ovim bokovniče zemlji,
na grote Kamnika i našega mora. Želim svim Labinjankama i Labinjanima, kao i svima vama, čestitati Dan grada. Po Labinjonski, kova je nasa. Ovim inspirativnim govorom na kojem se srdačno zahvaljujemo našemu gradonačelniku, ulazimo u završnicu današnje svečane sjednice. Za sam kraj, drago nam je što vas možemo počastiti još jednim nastupom nagrađivanih i talentiranih mladih umjetnika Labinske umjetničke škole. Udaraljkaški ansambl Bumbam izvest će nam kolaž različitih pjesama uz voditelja Marijana Lincmajera. Uživajte! Thank you.
Ovo je bilo zbilja wow, nemam riječi. Ponekad nismo ni svjesni što imamo, koliko smo bogati, ali znate kako kažu, narod koji ima ovakvu mladost ne treba brinuti za svoju budućnost. Hvala još jednom našim udaraljkašima, dajte još jedan aplauz ovoj dječici. Poštovani uzvanici, dragi prijatelji, došli smo do samog kraja današnje svečanosti. Pozivamo vas sada i na onaj neformalni dio druženja. Pridružite nam se u zdravici i onim najiskrenijim namjerama da jedni drugima poželimo ono najbolje i najljepše. Hvala vam što ste naš dan proslavili s nama. Veli je valor biti da nas s vami, spreteli, s fameju. Još jednom sretan vam dan grada Labina i hvala. Thank you.